Televisa presenta. Teletabilisi, nedužni crtić ili igrana drama sa mračnom tajnom. Kako bismo mogli kvalitetno i objektivno ocijeniti ovakvo djelo, pregledali smo sve epizode Teletabilisa dostupne na međumrežju. Upozoravamo gledatelje da bi iduće scene mogle uzrokovati gađenje i trajnu štetu na moždanom tkivu. Teletabilisi su mi promijenili život. Teletabilisi, 4 stvorenja koja nastanjuju predivnu zelenu livadu i vode naizgled jednostavan i bezbrižan život, skrivaju li što? Djeca provode sate vezane uz televiziju i sa zanimanjem iščekuju zgode Tinky Winkija, Dipsija, Lale i Po. Kako to utječe na njihove nerazvijene umove? Cijelo djetinjstvo sam ih gledao, nisam bio svjestan njihova utjecaja na moj razum. Stvari postaju čudne ako detaljnije promotrimo njihovo ponašanje. U jednom dijelu svake epizode družba se okupi u krug. Na ugrađenom televizoru na izgled nasumičnog Teletabilisa se pokrene film čija je jedina svrha uvjeriti gledatelje da su Teletabilisi stvarni, a oni, kao djeca, tek produkt mašte bolesnoga sunca djeteta koje nadzire sve sa sigurne udaljenosti. Dijete sunce je na svojoj sigurnoj visini potpuno nedodirljivo i samo se bahato smije na svaki plač svojih bezvrijednih podanika. Ne mogu pronaći posao, skupljam boce po parku, ali ih većinu ni ne vidim zbog Teletabilisa. Šteta koju Teletabilisi nanose nije samo mentalna. Od 1997. uočen je 500% porast učestalosti oštećenja rožnice u djece i zato što gledaju sunce. Dokazi upućuju i na nekadašnje postojanje petog Teletabilisa, Roberta. Robert se pokušao pobuniti protiv tiranije djeteta sunca, zbog čega ga je ono kaznilo vječnim zarobljeništvom u tijelu usisavača. Sve što Robert sada može je čistiti smeće svojim podatnim ustima. Na životu ga održava samo njegov noćni posao. Oduprimo se masonskom ispiranju mozgova od rane dobi i adolescencije. Uništimo dijete sunce. Posjetite www. Idući puta u mračnoj tajni. My Little Pony. Crtić za djevojčice ili raj za pedofile.